Vijećnici iz Splitsko-dalmatinske županije na danas održanoj sjednici raspravljali su o financijskom izvješću županije, novom planu rasporeda nautičkih sidrišta, ali i usklađenju sa zakonskim aktom na temelju kojeg se Domu zdravlja širi djelokrug djelatnosti. Završni financijski izvještaj od prošle godine među prvim je točkama došao na red, a župan Blaženko Boban nije skrivao zadovoljstvo ostvarenim rezultatima. Moram reći da smo izuzetno dobro poslovali prošlu godinu, ostvarili smo višak od nekih 18 milijuna i 400 tisuća eura, međutim moram naglasiti da je 15 milijuna i 700 tisuća eura već rezervirani na sredstva za projekte koji se provode u više godina, a pravi višak je 2 milijuna i 700 i nešto tisuća eura kojeg ćemo prilikom sljedeće sjednice rebalansa proračuna rasporediti po pristiglim programima i aktivnostima, naravno i željom građana na samom terenu. Županijski vijećnici Mosta ne slažu se da je višak u proračunu nužno dobra stvar. Prema planu poslovanja vidjeli ste da ima prihoda 31 milijon zarez 900 tisuća eura manje, odnosno nerealiziranih troškova 54 milijuna eura. Ako malo to razmotrimo, vidjet ćemo da je jedna od velikih stavki koja nije realizirana, to vam je kredit od 11 milijuna za Lećevicu. Imamo i neobjašnjivih troškova, veliki troškovi su za sudske sporove, usluge odvjetnika. U upravnom odjelu za prosvjetu imamo jedan trošak negdje oko 49 tisuća eura za općinu Lećevica. Nigdje nije objašnjeno zašto upravni odjel daje taj novac za općinu Lećevica. Vijećnici iz Splitsko-dalmatinske županije usvojili su plan rasporeda nautičkih sidrišta Splitsko-dalmatinske županije. Riječ je o mapi sidrišta na kojoj su označene 69 lokacija na kojima se može obavljati ovakva djelatnost. Sve lokalne zajednice koje donose svoj prostorni plan moraju se pridržavati i te mape sidrišta i ugrađivati u svoj prostorni plan. Sve druge koncesije za sidrišta neće biti moguća. Što znači nautičko sidrište? Dio morskog akvatorija na kojem je omogućeno sidrenje, sidrena polja ili vez a sve na temelju ugovora o koncesiji. Inicijalno 73 polja, međutim na temelju javnog savjetovanja dobili smo 8 polja dodatnih u odnosu na 62 iz studije. Onda smo došli na još dodatne dvije ideje od strane samog izrađivača i suradnje sa jedinicama lokalne samouprave. Na dva mjesta je bilo izmještanje, Fumija i Rožac mislim, a četiri polja su brisana iz razloga što u odnosu na prethodnu studiju sadašnja istraživanja prostornih planova su utvrdila da na predmetnim područjima postoje planinane ili privezišta ili luke otvorene za javni promet i zbog sigurnosti plovidbe nije moguće sidrenje. Županijska skupština raspravljala je i o usklađenju sa zakonskim aktom na temelju kojeg se Domu zdravlja širi djelokrug djelatnosti. Veliki spektar je toga jer u primarno zdravstvenoj zaštiti uistinu je po odluci Vlade Republike Hrvatske prebacuju se akcent i na primarno zdravstvenu zaštitu. Danas tu odluku usklađujemo sa odlukom Vlade Republike Hrvatske našu, a koje ćemo konačno iz cijelog tog spektra i koje su nama potrebne, naravno naknadno ćemo donijeti na Županijskoj skupštini Splitsko-dalmatinske županije koje će nama biti potrebne. Dodajmo i da će čak 4 županijska vijećnika kao i župan Blaženko Boban, ako se formira vlada, sjediti u saborskim klupama. Tako su sa liste HDZ-a u Sabor ušli župan Blaženko Boban, ali i Ante Sanader. Sa liste SDP-a to je Ranko Ostojić, a od Mostovih snaga tu je Miro Bulj, ali i Ivica Kukavica iz Domovinskog pokreta.